Evo, lijep pozdrav svima. Kao što vidite, već su gotovo svi gradovi održali konferencije vezane uz 2 godine upravljanja gradom. Mi smo praktički zadnji preuzeli u cijeloj Hrvatskoj, zato jer se netko nije mogao pomiriti sporazum, pa se išlo čak i do Ustavnog suda. Ali u ove 2 godine smo i dalje doživjeli razne obstrukcije, bez obzira na sve, možemo se pohvaliti sa puno odrađenih stvari. Prvo što želim reći, to su bale. Bale koje stoje 18 godina na ulazu u grad i sve što smo do sada razvili u vezi bala potpuno je koordinirano sa fondom i sa Ministarstvom gospodarstva. Nisu napravili ni jedan korak mimo programa koji su nam oni propisali. Dakle, raspisali smo se zadnji međunarodni natječaj, odabran je izvođač, donesen je proračun, podnijeli smo zahtjev fondu za financiranje, uputili smo dopis Ministarstvu financija, uputili smo i dopis Vlade Republike Hrvatske sa zahtjevom sufinanciranja projekta trajnog saniranja odloženog otpada na lokaciji gospodarske zone Brezje. Smatram da očekujem da će tijekom lipnja biti donesene sve potrebne odluke kako u Vladi, tako i u Fondu i Ministarstvu financija. To je jedno logično ako imamo na umu da smo proveli sve što smo dogovorili i potpisali u sporazumu sa Fondom. Ja bih se osvrnuo ovom prilikom i podsjetio da je 6. srpnja prošle godine 2022. Upravno vijeće Fonda dalo načelnu suglasnost u kojoj piše: budući je grad Varaždin izgradio svu potrebnu dokumentaciju i ishodio sve potrebne dozvole i rješenja za provedbu projekta sanacije lokacije Brezje, fond daje načelnu suglasnost za sufinanciranje projekta. Nakon provedenog postupka javne nabave radova i usluga, sukladno Zakonu o javnoj nabavi, potrebno je dostaviti svu dokumentaciju o provedenom postupku javne nabave. Po okončanju istih, Upravni odbor fonda razmotrit će kompletan zahtjev i predlog odluke o sufinanciranju, s obzirom na visinu investicije koje će trebati dati i ishoditi suglasnost Vlade Republike Hrvatske. Dakle, želim ponoviti, bale nisu i ne smiju biti politička tema. One nisu problem jedne stranke, niti jedne osobe. Zato je važno da se ova tema oslobodi bilo kakvog političkog utjecaja, bilo kakvih stranačkih nadigravanja, bez obzira što nam uskoro slijedi nekoliko izbora u nizu. Pozivam i župana Varaždinske županije, saborske zastupnike iz Varaždina i Varaždinske županije da sa svoje strane javno podrže ovaj jedini do sada zakoniti postupak rješavanja bala koje već 18 godina stoje na ulazu u naš grad. Možemo se sjetiti da u Upravnom vijeću sjede predstavnici svih ministarstva, Upravno vijeće je održana i presica na kojoj su bili i župan zajedno sa predsjednikom Upravnog vijeća kad su donijeli načelnu suglasnost fonda. Dakle, nije se promijenilo ništa osim što smo proveli javnu nabavu i tražimo da dobijemo ni manje ni više nego ono što dobivaju svi ostali u Republici Hrvatskoj. Želim samo reći da te bale nisu samo varaždinski problem, već i problem Varaždinske županije, ali i hrvatski problem. Neki dan sam bio na jednom diplomatskom druženju gdje je bilo 10 veleposlanika i vjerovali li ne, svi znaju za varaždinske bale i pitaju od veleposlanika Češke, Indije, Kine, Albanije, ne znam s kim se razgovarao, da li sad konačno smo došli do rješenja. Evo, ja sam uvjeren da će u konačnici već za koji dan i tjedan se to pokazati. Nadam se da neće biti opstrukcije. Sljedeće stvari koje vam želim istaknuti, to su neki još glavni infrastrukturni projekti koji su napravljeni. Dakle, podvožnjak Vizetova i Supilova, imamo pravomoćnu lokacijsku dozvolu, očekujem vrlo vjerojatno sljedeći tjedan raspisivanje javne nabave za glavni projekt, gdje je sve usuglašeno sa Hrvatskim željeznicama i Hrvatskim cestama. Dakle, mogli ste vidjeti neki dan, zahvaljujem se gospodinu Leveriću, s kojim imam mjesečne sastanke, naši timovi operativno rade konstantno oko svih stvari, mogli ste vidjeti da proširenje istočne obilaznice 3. i 4. traka su potpuno usklađeni sa projektom podvožnjak Vizetova-Supilova. Dakle, Hrvatske ceste su napravile projekt na način da su apstrahirali naš podvožnjak i da rješavamo cijeli taj kompletni dio grada i ulaza u grad. Također, u ovom trenutku se pišu
građevinske dozvole za rotor Hraščica i rotor Gojanec u gradskom uredu za izdavanje građevinskih dozvola. Rješavamo zajedno s Hrvatskim cestama imovinsko-pravne odnose međimurske i koprivničke, gdje će doći do značajne rekonstrukcije raskršća, i dogovorili smo sa Hrvatskim cestama i spoj poslovne zone Jalkovec i izgradnju nove petlje između, da bismo rasteretili teretni promet u Jalkovcu, znači spoj između čvora Beretinec, bi rekli, i Gojanec. Također, rješavamo sa njima i ulaz u Gojanec, da bi naši sugrađani mogli s te državne ceste lakše ulaziti i izlaziti, i to je isto tako u završnoj fazi, ishođenja dozvola. Sljedeća stvar koja je dosta bitna, to je, su teme gospodarenja otpadom, gdje mi smo prošli tjedan dobili uporabne dozvole i za sortirnicu i za reciklažno dvorište 2. Uskoro ide raspisivanje natječaja za upravitelja sortirnice, a također primijetili ste da su počele ugradnje polupodzemnih spremnika na Banfici. Nakon što na gradskom vijeću krajem lipnja riješimo kompletno proceduru i predamo te sve spremnike čistoći, do kraja godine očekujem da će na više od 100 lokacija u gradu Varaždinu svi stambeni objekti, više stambeni objekti biti pokriveni polupodzemnim spremnicima. Sljedeća stvar koju možemo istaknuti, to je uređenje centra kao glavnog turističkog aduta i resursa našeg grada. Uredili smo ulicu Vatroslava Lisinskoga, konačno smo riješili ovaj Abdelićev trg koji je bio godinama ruglo grada. Uređeno je 21 pročelje u centru grada. Najvažniji objekti našeg grada jesu Stari grad, je gradska vijećnica i HNK. U HNK smo obnovili scenu Rogos. Sljedeći tjedan idu natječaji za scenu Petar Veček, to je scena gdje je bilo Hrvatsko narodno, gdje je bila knjižnica. I tu će se etapno raditi da cijelo kazalište bude u kazališnoj funkciji. Do Špancir festa će se maknuti skele sa gradske vijećnice, i gradska vijećnica, osim tornja kojeg ćemo obnavljati u 9. mjesecu, bit će kompletno obnovljena, znači u 9. mjesecu ide još samo toranj, i tako da nam ona u 10. i 11. mjesecu sa svojih 500. rođendan zablista u punom sjaju. Prijavili smo, ja vjerujem da ćemo dobiti, zato jer imamo praktički maksimalni broj bodova i uređenje starog grada. Vidite da radimo po etapama, ali našli smo jedan fond, evropski natječaj, gdje smo prijavili 1 milijun eura vrijedan projekt obnove starog grada. Ja vjerujem da kako ove godine obnavljamo vijećnicu, tako ćemo sljedeće godine obnavljati stari grad. Vidite da je obnovljena vila Oršić, tu ću se odmah nadovezati na ITU mehanizam, gdje smo prije 3 tjedna dobili papire od Ministarstva regionalnog razvoja i EU fondova o dodjeli, proglašenju ITU područja i o dodjeli 22 milijuna eura gradu Varaždinu kao centru urbanog područja, u sklopu koje ćemo riješiti prvi predinkubacijski centar u Republici Hrvatskoj, po uzoru na Barcelonu, u produžetku vile Oršić. Također ćemo u sklopu ITU-a riješiti, konačno sam danas baš išao pogledati, 2007. godine je bila velika konferencija za novinare, tadašnjih gradonačelnika i zamjenika, da Varaždinska kuća, spoj Gajeve i Uske ulice će uskoro dobiti novo ruho. Dakle, prošlo je 16 godina, sa tom Varaždinskom kućom nije se dogodilo ništa. Mi smo sad napravili projekat turističko-informativnog centra spoja Uske ulice i Gajeve ulice, i čim ćemo dobiti do značajna sredstva iz ITU mehanizma, i to ćemo pokrenuti. Dom, kino dom će postati centar kreativnih industrija. U ovom trenutku su u završnoj fazi projektiranja građevinskih radova i uređenja unutrašnjosti sinagoge, koje ćemo isto riješiti preko ITU mehanizma. Ali nije samo da se radi u centru grada. Mogli ste vidjeti da prošle godine u Hraščici bilo obnovljeno 4 ulice, dobili smo 1,4 miliona eura, i ja očekujem da sljedeći tjedan također izađe i javni natječaj. Mislim da je u savjetovanju već natječaj za dječji vrtić u Hraščici, i očekujem da bismo već na proljeće sljedeće godine mogli imati gotov taj dječji vrtić u Hraščici, i na taj način i rasteretiti malo pritiske na dječje vrtiće.
Zato im je vrlo bitno da smo završili 56 stanova u Koblencovoj, 4 stana u Hraščici, 60 stanova putem društveno poticane stanogradnje. Napravili smo sada projekt ulice Ivana Nepomuka Petrovića koji će spojiti onaj prostor iza Konzuma prema Crkvi Dobrog Pastira. Rade se projekti za nastavak poslije izgradnje i rade se projekti za izgradnju stanova za najam. Također ćemo vam na primjer u ponedjeljak predstaviti novi model obnove cesta u ulici Mihajla Pupina, gdje smo zajedno na primjer sad obnovili cestu Varkom, Termopolin i Grad, jer prije to bio kompletan kaos. Jedni su obnavljali, drugi su kopali, treći su ponovo obnavljali, četvrti su rezali asfalt. To tako više neće ići. Uglavnom, spomenuo sam ove neke infrastrukturne stvari, a Miroslav će vam reći malo više o, uzmimo, društvenim djelatnostima i stvarima koje, koje su se napravile na tom području. Evo, nakon izlaganja gradonačelnika baš skoro ne se ništa stalo za govoriti. Ja bih samo htio prije svega napomenuti da s obzirom na situaciju koja se dogodila i izvanredne izbore za gradsko vijeće, evo, nakon konsolidacije gradskog vijeća, mi smo održali već jednu sjednicu gradskog vijeća na kojoj smo donijeli proračun i sve ove stvari da može funkcionirati. Nešto se još odrađuje, a sljedeća sjednica gradskog vijeća bila bi negdje krajem 6. ili možda početak srpnja, znači u svakom slučaju prije ljeta, dok će onda sljedeće biti na jesen. Ono što je gradonačelnik sve nabrojao uz to, vi znate da smo mi u ovom ove prve dvije godine mandata uz sva ova raščišćavanja nekakvih starih stvari koje se dešavaju napravili puno upravo društvenim djelatnostima vezano za obrazovanje. Besplatno, znači da smo zaposlili sve učiteljice koje su u produženom boravku, da smo prvo bili izjednačili cijene vrtića, da smo zabrali smo uopće parking spomenuti koji nije vezan sa društvenim djelatnosti, da smo smanjili cijenu parkinga prvog ove godine, da smo uveli ponovo tri zone. Uveli smo ono što nam je, na što nam je posebno drago, krenuli smo od vrtića, napravili smo međunarodni certifikat zdrave prehrane, HMS koji je uspješno implementiran, također zdravu osmicu, čarobnu osmicu osnovne škole i sve što radimo, radimo upravo da bi naša djeca imala zdravo djetinjstvo, dobro djetinjstvo, da bi postali oni pravi građani. Evo sada ćemo najvjerojatnije na jesen zaposliti i kinezijologa jednog ili dva, vidjet ćemo kako će biti stanje, u vrtić. Znači jednostavno da i taj dio nakon zdrave prehrane da ih još dodatno aktiviramo, da se posebno netko može baviti s njima, s njihovom tjelesnom nekakvom pripremom. Vidjeli ste da epidemija, odnosno ja bih rekao stvarno ta epidemija i debljine i pretilosti i svega je nažalost i tu kod nas i moramo početi raditi na tome. Znači u sve to, znači sve ove ostale, znači možda je ključno spomenuti ove stanove za najam za mlade, jer je to se pokazalo kao jedan od ključnih problema cijele Hrvatske. I mi nećemo samo stati na tome da ćemo izgraditi stanove za najam, nego ćemo, evo, razgovarali smo gradonačelnik ja, u Istarskoj smo našli jednu zemlju, bi se našli. Znači grad ima zemljište veličine jedno 12.000 kvadrata gdje ćemo za sljedeću godinu pripremiti infrastrukturu, gdje ćemo raditi na individualnoj obiteljskoj izgradnji, gdje ćemo uz nekakve uvjete povoljnije onima koji će htjeti ne stan nego izgraditi kuću, prodati gradilište na kojima će moći napraviti svoju kuću. Najvjerojatnije će biti sistem tako da se procijeni komercijalna cijena i da se onda daju popusti koji će biti bitni, recimo da su deficitarna zanimanja, stručna sprema, svi tako, i onda će se napraviti lista po kojoj će ti ljudi koji budu na prvim mjestima moći kupovati ta gradilišta. Druga lokacija je u Sajmišnoj ulici gdje isto razmišljamo o individualnoj stambenoj izgradnji, pogotovo kad se napravi onaj nasip na Plitvici na lijevoj strani, bit će apsolutno sigurna zona. I na taj način mi promišljamo ovaj grad. Znači širimo na one stvari gdje ima grad svoja zemljišta, naravno grad se širi na sve druge strane, ali ono što nam je ključno sad u nastavku je strategija razvoja grada Varaždina, znači u široj slici, jer evo dvije godine smo se bavili nažalost onim duhovima prošlosti, a sada se bacamo punom snagom na jednostavno budućnost ovog grada, znači grad se mora povećavati, mora privući nove ljude, kvalitetne obrazovne kadrove, ali naravno za sve to nam trebaju i dobri vrtići i dobre škole, znamo da imamo još uvijek listu čekanja, vrtiću Hrčićice riješiti djelomično tu listu čekanja, ali to nije dovoljno, vjerujem da ćemo ići i u projektiranje još jednog vrtića, najvjerojatnije baš iza kućanske rampe u onom novom kvartu. Sve ovo što sam vam nabrojao i ono što nisam nabrojao ćete dobiti evo materijalima, tako da možete onda i objaviti, tako da sad ne gubimo vrijeme na ovoj sjednici od silnog nabranja, a stvarno smo puno toga
Evo, ja bih samo još dodao, sad sam se sjetio jednu stvar, da sam se danas čuo s direktorom Hrvatskih voda i da konačno se pokreće nabava za nasip od Gojanca preko Alkovca do Brezja, gdje smo zajednički prošli na NPOO-u. Dakle, izgradit će Hrvatske vode nasip, pa grad Varaždin će gore izgraditi biciklističko-pješačku stazu i rasvjetu i solarne klupice. Tako da radimo na svim frontovima i nadam se da se to i vidi. Slobodni smo za vaše pitanje. Mi smo spomenuli razvoj poduzetništva. Pa gledajte, mi dajemo poduzetnicima svako malo svoj neki natječaj. Evo, u ovom trenutku svi naši varaždinski obrtnici, na primjer, mogu aplicirati da dobe 50% jeftinije za Špancir Fest prostor. Svako malo imamo poduzetnički fond, znači bit će opet raspisani. Bili smo u blokadi praktički dok nismo donijeli proračun, nisu se mogli raspisivati natječaj, ali ide natječaj za poduzetnički fond i to će ići kao i svake godine. Imamo za poljoprivredu posebne poticaje, isto tako. Možete samo pojasniti ovo vezano za DKOM, za njihovu odluku vezano za odabir izvođača za sanaciju cesta. Šta sada? Tko sad sanira ceste? Da li će se natječaj ponoviti? Mi imamo i dalje važeći ugovor sa zajednicom ponuditelja PZC i Kolas. On je sad, mislim, već i 10. put aneksirani i oni najnormalnije rade dok se ne donese nova odluka o odabiru koju mi upravo sada radimo. Dakle, DKOM je neka vrsta suda koji radi, uzmimo, presude vezane uz javnu nabavu. Jednom pobjediš, jednom izgubiš. Mi smo, na primjer, u zadnjih mjesec dana dobili na sudu, evo, mi smo sad naplatili od bivšeg gradonačelnikovog kuma praktički 40.000 eura po jednoj pravomoćnoj presudi gdje smo stavili imovinsko-pravni zahtjev. Dobili smo spor 53.000 eura težak protiv Piškornice. Ovaj spor mora se platiti naknada DKOM-u i meni je u principu žao zbog toga jer ćemo morati platiti 1,2 miliona eura više za održavanje cesta tijekom sljedeće 3 godine, ali DKOM i Visoki upravni sud su tako presudili, tako da odluka o odabiru, koliko ja znam, bi trebala ići sljedeći tjedan i nema tu nikakvog spektakla. Ispomenuli ste Kućansku rampu, možete li nam, po vašem mišljenju, kojom dinamikom bi to moglo ići? Jer na ovom sastanku na kojem ste vi spomenuli, jedne županove reakcije se moglo naslutiti da on ne očekuje da će to tako brzo grad rješavati. Pa gledajte, mi smo zatekli projekt koji je bio apsolutno neprovediv i nefunkcionalan. Mi smo sad sa HŽ-om i Hrvatskim cestama sve usuglasili, ide natječaj za glavni projekt i ja ga očekujem do kraja godine ili početkom sljedećeg godine da će biti gotov i nakon toga se može ići u raspis natječaja za izvođenje radova. Uglavnom sve koordinirano sa Hrvatskim cestama, zato jer nakon svega toga ulica Vilka Novaka zapravo neće biti više, uopće se s nje neće moći ići prema Kučanu, dakle sve dogovoreno radimo, imamo naši operativni timovi, projektanti imaju tjedne sastanke, tako da potrajat će i dok oni riješe treću i četvrtu traku istočne obilaznice i dok naprave još jedan nadvožnjak, produžetak Bizetove će završiti na rotoru tamo i to će biti jedan od ulaza u grad i zbog toga tamo i mislimo raditi i dječji vrtić, taj dio grada će živnuti i će biti onda najnormalniji spojen sa ostatkom grada, a Kućanska rampa će izgubiti svoju funkciju i važnost. Da li je potrebna tu suglasnost Hrvatskih željeznica? Mi imamo apsolutno sve suglasnosti Hrvatskih željeznica vezano s taj projekat. I najbitnije je to da nemamo, onaj prijašnji objekat je zadirao u 15 privatnih parcela i ne znam šta, mi imamo jednog jedinoga sudionika u procesu uz grad Varaždin, a to su Hrvatske željeznice. Dakle, ne ulazimo ni u jednu privatnu parcelu. Samo je važno dodati da mi nemamo u ovom trenutku sigurno financiranje, ali imamo čvrsto obećanje ministra Butkovića dao koliko građevinska dozvola će biti gotova sljedeće godine, da će oni to financirati. Mi ćemo već naći neki način preko države da se to riješi, jer je to zahvat koji će u konačnici koštati, kako istočna obilaznica će koštati nekakvih po meni 18 miliona eura, ovaj zahvat naš će biti oko 12-13 miliona eura, što nisu zanemarljiva sredstva. Ima li još neko?
tehnološko rješenje. Hvala.